Koliko je važno postići dogovor o izbornom zakonu za relaksaciju odnosa Bošnjaka i Hrvata u Bosni i Hercegovini, koliku ulogu u tomu ima Zagreb, koja je uloga Dodika u hrvatskoj politici prema Bosni i Hercegovini, jesu li na pomolu velike promjene u Srbiji? Pitamo našu gošću Jadranku Kosor, koju pozdravljamo uživo iz Zagreba. Gospođo Kosor, dobar dan, dobrodošli u Dan uživo na N1. Dobar dan, hvala vam lijepa na pozivu. Evo, ponovno se zahuktala priča o izbornom zakonu u Bosni i Hercegovini. Danas iz Vijeća Europe hitno se traži od vlasti da nešto poduzmu po pitanju provedbe presuda suda iz Strasbura. Na to se čeka već 14 godina. Je li to zapravo ključna stvar i glavna točka spoticanja u odnosima Bošnjaka i Hrvata u Bosni i Hercegovini? Treba li se to pitanje riješiti i po vama kako? A to pitanje se naravno davno trebalo riješiti. Ja ću vam opet, kao ne znam koji put, kad evo govorim za bosansko-hercegovačke medije, reći prije svega da ni na koji način ne želim patronizirati, ni na koji način ne želim dijeliti savjete bez obzira na moje iskustvo bivše premijerke, i ni na koji način ne bih željela da se sve ovo što govorim shvati kao stajanje na bilo čiju stranu. To govorim zbog toga što se to nekoliko puta u zadnje vrijeme tako tumačilo. Kad god bih govorila za neki bosansko-hercegovački medij, onda su iz određenih krugova to čitali kao stajanje na jednu, drugu ili treću stranu, što apsolutno niti ne želim, niti mi je na kraju pameti. Moram reći da nisam do kraja ovih posljednjih dana pratila, odnosno detaljno pratila sve što se zbiva. Reći ću vam jednu opću stvar koja je zapravo jedina i ključna u ovoj stvari o kojoj govorimo, a to je da se prvo to trebalo davno riješiti, kao što sam već rekla, a drugo da to mogu riješiti samo oni koji su odgovorni za Bosnu i Hercegovinu, a to su političari koji su na različitim izborima, na različitim razinama dobili povjerenje različitih skupina građanki i građana bez obzira na pripadnost da to učine. I reći ću na kraju da smatram kao i uvijek da dok se nešto ne dogodi u toj konfiguraciji onih koji odlučuju, bojim se da velikih pomaka neće biti. Dakle, bez novih svježih snaga na političkoj sceni, bojim se, dakle onih koji stvarno imaju moć i koji odlučuju, bojim se da se ništa bitno neće mijenjati. Jasan mi je vaš oprez kada govorite o izbornom zakonu. Znamo da je to teška tema ovdje i opipljiva u Bosni i Hercegovini. Kažete, ali to je vaša, dođe... vaša tema. Da. To je vaša tema u vašoj državi. Da, jasno. Unutarnje pitanje Bosne i Hercegovine, jasno, ali ste rekli trebaju nove snage koje bi povele te promjene. Imali tih snaga? Jer vidimo za stolom su otprilike ista lica. Točno, pa zato to i govorim, zato što vidim manje više ista lica sa malim izuzecima, ali i ta neka nova lica su zapravo pod patronatom, pod šapom, političkom šapom, naravno, nekih starih lica, uglavnom, što se nakon određenog vremena uvijek vidi, neću spominjati imena. Tako da ja ne vidim, date, tu neku veliku mogućnost za neki stvarni istinski napredak. Tu se neprekidno događaju neke promjene koje su zapravo nebitne, koje su na površini, ali onih istinskih, dubinskih, a ponovit ću i vama danas primjerice u približavanju tom europskom čuvenom putu Bosne i Hercegovine, što mislim da je ključno, zapravo ključna stvar u ovom trenutku, i ona bi trebala biti vezana i uz ove promjene izbornog zakona i sve druge, a to je istinska borba protiv korupcije na svim razinama kao jedan od i temelja Europske unije, je nešto o čemu se, koliko bar ja vidim, ne govori previše, i ako se govori, govori se suzdržano, jer kao da ta tema nije jako, jako bliska političarima koji, ponavljam, imaju moć, a koji često odlično, puta imaju da, palac. Odlično ste to, kao da ste znali moje sljedeće pitanje. Upravo sam vas to htio pitati o toj temi, jer ste vi odličan sugovornik za to. Vidimo u zadnje vrijeme neke policijske akcije uhićenja ovdje, pogotovo u kantonu Sarajevo, pa se mnogi pitaju zašto toga nema u Mostaru, u Banja Luci i tako dalje. Vi ste bili premijerka u tom ključnom trenutku za Hrvatsku. Sjećamo se kada ste proglasili nultu toleranciju na korupciju i kriminal. Znamo da je bilo uhićenja po cijeloj Hrvatskoj, uključujući evo i Sanadera i tako dalje. Hoće li doći taj trenutak kada će Bosna i Hercegovina na tom europskom putu, i koji je to zapravo trenutak kada će morati
provesti ove mjere koje ste vi u Hrvatskoj? Bez obzira na slabost trenutačnog vodstva Europske unije, bez obzira na njihovu slabost, neupućenost, osobito mislim neupućenost na o tome što se uistinu zbiva na Zapadnom Balkanu, bez obzira na sve to, ja mislim da bez zaista istinske stvarne djelotvorne borbe protiv korupcije neće Bosna i Hercegovina ni milimetra približiti tom evropskom putu. Dakle, ja govorim o približavanju evropskom putu bez obzira na status koji je ta država dobila, dakle, vaša domovina, bez obzira na to, ali bez toj istinske borbe protiv korupcije, protiv kriminala i svega onoga što se veže na to, bojim se da neće biti ne velikih, nego neće biti ni sitnih koraka. I za to da bi se zaista to dogodilo trebaju oni koji su važni politički učiniti to da otvore sva vrata i prozore. Ja sam to slikovito govorila. Dakle, tko ne može očistiti vlastitu kuću, taj se ne može baviti politikom, istinski baviti politikom. Najsnažniji su oni koji čiste svoju kuću. To sam ja govorila za uređivanje svoje stranke, pa onda uređivanje i cijele države, zato što je borba protiv korupcije, borba za temeljna ljudska prava. I ponavljam, jedan od stupova Europske unije. Hoće li tu biti neke dodatne velike energije? Ja nisam sigurna i nisam dobro i do kraja upućena, ali vi to sigurno bolje znate, koliko političara istinski svaki dan govori o borbi protiv korupcije, istinski se zalaže za... Tako je, za jačanje institucija, za jačanje neovisnih institucija, za jačanje pravosuđa, za jačanje i neovisnost tijela progona. Dakle, to je za nas bilo jedno od mjerila u pogledu 23 gdje smo dodatno morali mijenjati ustav kako bismo zagarantirali, zajamčili da ćemo dati potpunu neovisnost tijelima progona. To je kod nas državno odvjetništvo, državno tužiteljstvo. Da, koliko ste vi bili sami u tome i koliko ste imali zapravo sustavi za sebe? Ja sam zapravo na izgled imala potporu svojih kolega i potporu onih najbliži koji su me okruživali u stranci i u vladu. Međutim, poslije, nakon proteka godina, mislim, potpuno je bilo vidljivo i opipljivo da, ono, ja to kažem tako, ono, isto tako, metaforički, ono što sam najbolje radila me zapravo došlo u političke glave. Da, nadamo se da će biti neke ozbiljnije akcije ovdje u Bosni i Hercegovini kada je riječ o borbi protiv kriminala i korupcije. Idemo na sljedeće teme. Vijeće za provedbu mira jučer je zasjedalo u Sarajevu i jedna od tema naravno bio je Dodik i secesionistička politika, retorika. Često to čujemo, no nekako se ništa ne mijenja. Što vi mislite, hoće li biti nekih akcija protiv Dodika? Schmidt kaže da neće mirno sjediti. E pa to ćemo vidjeti. Dakle, nemam tu što osobito zakomentirati. Imam neko svoje mišljenje o akcijama gospodine Schmidta, ali ponavljam, ne bih se htjela miješati i pogotovo sam evo relativno nedavno rekla također u razgovoru za bosansko-hercegovačke medije da dok god postoji ta činjenica, to je isto nešto što bi trebala biti tema domaćih političara, dok postoji ta činjenica da netko izvana, netko tko je došao, neću reći netko tko je nametnut, nego netko tko tu sjedi, postoji prema nekim prijašnjim dogovorima, potpisima i tako dalje. Dok god takav netko može u nekom trenutku promijeniti nešto ključno i nešto bitno u funkcioniranju države, dotle se Bosna i Hercegovina u evo, demokratskom svijetu, u evropskim krugovima Evropske unije, neće smatrati do kraja dovršenom državom. I to je isto tako nešto što ja mislim da bosansko-hercegovački političari nedovoljno iskreno i otvoreno raspravljaju i kako doći do trenutka kad Bosni i Hercegovini neće trebati netko tko
hoće odlučivati, a taj netko da dolazi izvana, nego da se o svemu odlučuje iznutra. O Miloradu Dodiku sam zapravo rekla manje više sve ovih posljednjih godina, nema se tu puno što za dodati. Mislim da je njegovo djelovanje štetno, apsolutno štetno za opstojnost Bosne i Hercegovine i da ono što radi, pa evo, i ono što je radio u posljednje vrijeme, gdje se naglašeno ponovo potencirala ta velika ljubav, privrženost prema Putinu u trenutku kad je cijeli svijet i dalje zgrožen agresijom na Ukrajinu, jednostavno govori da se radi o osobi koju se zapravo ne bi smjelo više smatrati i tretirati kao političara, jer on to nije političar, a pogotovo kao državnika. Znate, državnici ipak moraju gledati za 10 godina unaprijed ako žele dobro svojoj državi, a napokon, mislim, nema se tu puno što više za dodati, ne komentirati, kad zapravo gospodin Dodik u načelu i ne priznaje Bosnu i Hercegovinu. Da, ali kao, je li zapravo pokazao da je nemoćan naspram Dodika? Vidimo njegove akcije i izjave u posljednjih niza godina i usput ga Zapad vidi dijelom nove vlasti koja bi trebala provesti sve te evropske reforme u zemlji. S druge strane, u istom trenutku već ste pomenuli, odlazi u Moskvu, pa ga onda Putin odlikuje ordenom i to sve prolazi mimo zapadnih sila koje su prisutne ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da to pokazuje zapravo nešto drugo. Što isto tvrdim već duži niz i godina i posebno u posljednje vrijeme, a to pokazuje da ono što vi zovete Zapad, a ja mislim da pretpostavljam mislite i na zemlje Evropske unije, na Evropsku uniju u cjelini i na možda SAD i tako dalje, jednostavno mislim da prvo nisu dovoljno upućeni, drugo da nisu dovoljno i u potpunosti informirani. I mislim da i kako god to izvanjski nekad izgledalo, ali mislim da im Bosna i Hercegovina nije među prioritetima. Znate, mislim da je to apsolutno i potpuno pogrešno, jer ja sasvim sigurno postoje ne mehanizmi miješanja, nego mehanizmi unutarnje političke stvari, nego mehanizmi kojima bi se jednostavno, jasno, kratko i glasno reklo kako stvari stoje i u koju kategoriju ljudi koji imaju ogroman utjecaj u jednom dijelu te države spadaju. Dakle, to se ne događa, pa se nažalost ne događa ni u mojoj domovini. Dakle, i u mojoj Hrvatskoj postoje neki ljudi koji u Dodiku vide nekog čovjeka koji bi mogao pomoći statusu bolje položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Aludirate na Milanovića, je li? Pa gledajte, bio je on i u Banskim dvorima, koliko se sjećam. Bio je on veza, i u Vladi. To vas moram pitati kada ste već načeli tu temu. Postoji li neka tajna veza između Dodika i službenog Zagreba? Vidimo odnos Milanovića i Dodika koji je prilično transparentan zapravo. No, politički protivnici Dodika u Republici Srpskoj ga optužuju da je zapravo Dodik hrvatski špijun i da on vrlo otvoreno zapravo provodi hrvatske interese u Bosni i Hercegovini. Imate li vi neke zaključke, informacije o toj temi? Ja gledam samo to sa strane, ja sam zapravo sad samo promatrač. Meni se čini da taj odnos između predsjednika Milanovića i Dodika, ili bolje rečeno kako on gleda na Dodika, prilično naivan. Ne, meni se čini da netko sa tako golemim iskustvom, kao što je gospodin Milanović koji je bio i premijer, prilično naivno gleda i na poziciju i na sve ono što radi Dodik, a relativno nedavno obrušavanje Dodika na predsjednika Milanovića, ako se sjetimo uz one dane, jer kad su se kod nas u Jasenovcu komemorirali žrtve Jasenovca i njegovo obrušavanje na neke Milanovićeve poteze, to jasno pokazalo. Mislim da je to dosta iznenadilo Zorana Milanovića. To je naravno pokazalo da je Dodik potpuno neopouzdan kao
bilo kakav partner za razgovor, ali ja sam to znala oduvijek. Dakle, meni je to nekako bilo jasno, mislim da je i drugim ljudima jasno, ali malo je ljudi jako, jako do kraja istinski potpuno zainteresirano zapravo za to što se događa. I mislim da i u samoj Bosni i Hercegovini nema nekih dovoljno snaga koji bi na neki način, bez obzira na nacionalnu pripadnost, jer o tome se radi, bez obzira kamo tko pripada, kojem narodu, zapravo ograditi i stvoriti nekakav kordon. Jer, evo, koliko se sjećam, u onih posljednjih nekoliko godina bilo je zapravo istinskog divljenja i od čelnika HDZ-a prema onome što čini gospodin Dodik, pa je eto uskliknuo ushićeno da se treba zaista diviti svemu što se radi u Republici Srpskoj i tako dalje, da previše ne zalazim u to što se događa unutar, ponavljam, susjedne države. A ono što vi zovete Zapad, zaključujem, mislim da jednostavno nisu dovoljno zainteresirani, što je donekle razumljivo, jer kao što znamo, zapravo na tlu Europe i dalje bukti jedan ogroman rat, iscrpljujući rat, i nitko u ovom trenutku ne vidi kad će taj rat završiti, mislim naravno na rat u Ukrajini. Da. Imamo malo vremena, znam da imate obveze druge u 18 sati. Tema Srbija i dešavanja oko ovih prosvjeda, miting, kontramiting i tako dalje. Vi ste na Twitteru dali potporu zapravo ove šetnje građana u Beogradu i u još nekim gradovima Srbije. Što mislite, je li ovo početak kraja Vučića? Hoće li doći do promjena u Srbiji? I kako odgovarate na optužbe Vučića da zapravo tu postoji neki interes Zagreba i Prištine, da se zapravo raduju kaosu u Srbiji? Ma, njegovi su nastupi potpuno nadrealni, oni su uvijek bili takvi, a sad su apsolutno potpuno negledljivi, i to što on izvodi sa svojim suradnicima, ti performansi su zapravo i zastrašujući, a s druge strane i tragikomični. To sve zaista izgleda tragikomično, i onda kroz njega i njegove predstave, danonoćne predstave sa premijerkom, to zaista poprima neslučene razmjere, to izgleda orvelovski. I ta ogromna količina ljudi koja je izašla prosvjedovati, gdje se prosvjedovalo i prosvjeduje i dalje protiv nasilja, ali nakon onih strašnih zločina, strašnih događaja kojima smo svi bili šokirani, dakle ubojstva djece, dakle bilo je blagotvorno vidjeti međutim ljudima koji su izašli tražiti da se stane na kraj nasilju, vidjeti ljude s kojima ja sam dala tada neku izjavu za jednu hrvatsku televiziju, ja sam rekla da sam bila toliko ohrabrena kad sam vidjela, mislim, znala sam da postoje, ali toliko puno ljudi s kojima bih sutra popila kavu, s kojima bih sutra raspravljala o književnosti, s kojima bih sutra raspravljala o politici, o budućnosti Europe. Dakle, toliko ljudi takvih u Srbiji na ulicama Beograda koji su odjednom digli glas. I ja mislim, unatoč svemu, unatoč evo Vučićevim sad najnovijim obećanjima, a to me podsjeća i na neke bliske situacije, obećanja povećanja plaća, mirovina, dodataka za djecu i tako dalje. Mislim da to pokazuje i obećanje Ane Brnabić da je sve na stolu, da ona daje njena ostavka na stolu. Mislim, ostavka se daje ili ne daje, ostavka se ne stavlja na stol. Ako želi dati ostavku, neka da ostavku. Međutim, ljudi viču na ulicama Beograda Vučiću odlazi. I o tome se radi, i mislim da se na njemu prepoznaje neka vrsta tiskobe, neka vrsta straha, i kako god bilo, što god se događalo, jer njegov utjecaj je ogroman zato što ima i dalje ogromnu moć i ogroman novac, ne mislim da su se
počele ipak ispisivati neke posljednje stranice te pregoleme knjige koja pokazuje jako nešto jako važno i poučno za sve političare, osobito u ovoj regiji, da dugotrajna vlast ljudi koji polako preuzimaju institucije, demokratske institucije i koji polako usisavaju sve što ima drugačije mišljenje, a to znači usisavaju demokraciju u svojoj suštini, ne donosi ništa dobro i to prije ili kasnije mora završiti. Biće dobro ako to završi izborima, a ako ne završi, ne daj Bože, nekim nasiljem na ulici, nadam se da neće, zato što sve što se događa u susjedstvu se onda automatski na neki način preljeva i na sve nas. Ali kažem, među ljudima koje sam gledala kako mirno prosvjeduju, ima toliko ljudi koji su evo pobudili kod mene, mislim i kod mnogih u Hrvatskoj, nadu da ćemo u budućnosti možda živjeti zaista normalno, kao normalni susjedi i zajednički graditi neku budućnost. Još jedno pitanje ipak za kraj. Vidimo paralelno tenzije na Kosovu, no i neke poteze Kurtija zbog čega se našao na udaru kritika i Zapada. Da. Gledajte, to je jedna nedovršena i ja se bojim jedna jako teško priča koju je jako teško završiti i tu bih zaista očekivala da onda pomognu svi koji bolje poznaju situaciju u Srbiji, odnosno na Kosovu, i koji mogu pomoći da se stvari smire i da se pronađe neki izlet. Samo vidite, opet tu imamo zatvoreni krug. Tko može iz ove regije, tko može razgovarati na suvisao način, primjerice sa Vučićem koji drži sve konce u rukama u Srbiji i za koje nikad ne znate šta će sutra reći, što će sutra napraviti. Sa Kurtijem mislim da svi oni koji su evo i priznali Kosovo i svi oni koji sve ove godine surađuju dobro s Kosovom bi mogli razgovarati, udijeliti poneki prijateljski savjet. Tu mislim naravno ponovo i na kolege iz Brisela. I to je neko stalno tinjajuće mjesto, kao što svi znamo, neko bolno mjesto, i treba učiniti sve da se tu opet ne rasplamsa neka vatra. Nažalost, prošlost nas uči da moramo biti jako oprezni i zaista sanjam dan kad će, nadam se da ću ga ja dočekati, da ću ga doživjeti, kada ćemo se baviti nekim drugim temama, kad govorimo i o Bosni i Hercegovini, i o Srbiji, i o Kosovu, a kad ćemo graditi tu neku vanjsku politiku koja postoji između koja trenutačno zapravo ne postoji između naših zemalja, govorim o odnosu Hrvatske prema tim zemljama, to praktički ne postoji. Ja? I kad ćemo se zaista okretati onim evropskim temama, a te su kako što je moguće više novca iskoristiti iz evropskih fondova za gradnju infrastrukture koja će nas povezivati, za brže ceste koje će povezivati recimo Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, da možemo što je moguće prije doći do Sarajeva, do Mostara, da ćemo o tome razgovarati i da će političari koji će voditi naše države, prije svega mislim tu na Hrvatsku, razgovarati o tome i imati dakle jednu suverenu, do kraja artikuliranu vanjsku politiku. Toga danas, nažalost, nema. Da, svi iščekujemo žudno takva vremena. Hvala vam za ovo uključenje. Hvala vama. Pozdrav gledateljicama i gledateljima. Naša gošća bila je Jadranka Kosor. Kratko ćemo opet na predah, pa se vraćamo.